Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Svetac što danas slavimo ga smirno, upravnik biše, razboriti otac, a sada slavan kraljuje sa Kristom, zauvijek blažen. Nasljednik Petrov, svetac ovaj biše, predstojnik skrbni, učitelj i pastir. U ruke njemu naš gospodin stavi ključe nebeske. Zagor njegov kod tebe, o Bože, nek nam grešnim izmoli tu milost, da grijeh nam prostiš, radost nam podariš, u nebo doći. Jedinom Bogu pohvala i dika, na nebu slava vjekovječna hvala, što mudro svijetom zakonima svojim zauvijek vlada. Amen. Tebi sam samome, gospodine, zgriješio, smiluj mi se. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me mojeg očisti. Bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svagda predamnom. Tebi, samom tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Pravedan da budeš prema svojim riječima i bez prijekora kada te sudili budu. Evo, grešan sam već rođen, u grihu me zače majka moja. Evo, ti ljubiš srce iskreno, u dubini duše učiš me mudrosti. Poškropi me izopom da se očistim, operi me i bit ću bijelji od snijega. Objavi mi radosti veselje, nek se obraduju kosti sa trvene. Odvrati lice od griha mojih, izbriši su moju krivicu. Čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Učit ću bezakonike tvojim stazama i grešnici tebi će se obraćati. Oslobodi me od krvi prolivene. Bože, Bože, spasitelju moj, nek mi jezik liče pravednosti tvojoj. Otvori, gospodine, usne moje i usta će moja navješćivati hvalu tvoju. Žrtve ti se ne mile, kad bi dao paljenicu, ti je ne bi primio. Žrtva Bogu, duh je raskajan, srce raskajano ponizno, Bože, nećeš prezreti. U svojoj dobroti milosti budi Sionu i opet sagradi Jeruzalemske zidine. Tada će ti biti mile žrtve pravedne, prinosi i paljenice, i ta će se prinositi teoci na žrtveniku tvojemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Tebi sam samome, gospodine, zgriješio, smiluj mi se. Gospodine, bezbožno svoju priznajemo, tebi sagriješi smo. Nek oči moje suze rone danju i noću i nek ne prestanu, jer je strašno slomljena djevica, kći naroda moga, ranom neobično ljutom. Pođem li u polje, evo mačem pobijenih, vratim li se u grad, evo od gladi iznemoglih. Čak i proroci i svećenici lutaju po zemlji i ništa ne znaju. Ta zar se Judeju sasvim odbacio, zar ti duši omrznu Sion? Zašto nas tako biješ, te nam više nema lijeka? Nada smo se miru, ali dobra nema. Čeka smo vrijeme ozdravljenja, ali evo užasa. Gospodine, bezbožno svoju priznajemo, bezakonje otaca svojih, doista tebi sagriješi smo. Ne odbaci nas rad imena svoga, ne sramoti prijesto slave svoje. Spomeni se i nemoj razvrći saveza svog s nama. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine, bezbožno svoju priznajemo, tebi sagriješi smo. Gospodin je Bog naš, njegov smo narod i ovce paše njegove. Kliči gospodinu sva zemlju, služite gospodinu u veselju, pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Znajte da je gospodin Bog, on nas stvori i mi smo njegovi, njegov smo narod i ovce paše njegove. Uđite s hvalama na vrata njegova,
u dvore njegove s hvalospjevom. Hvalite ga, ime mu blagosiljajte, jer dobar je Gospodin, dovijeka je ljubav njegova, od koljena do koljena vjernost njegova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin je Bog naš, njegov smo narod i ovce paše njegove. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. Spominjete se svojih glavara koji su vam navješćivali riječ Božju. Promatrajući kraj njihova života, nasjedujte njihovu vjeru. Isus Krist jučer i danas isti je i uvijek je. Ne dajte se zanijeti različitim tuđim naucima. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Ni danju ni noću ne smiju zašutjeti da tvoje ime obznanjuju. Stražare sam postavio. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Blaženi Petar ustrajao je primiši čestinu stijene i nije ostavio kormilo crkve koje je primio. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pruži spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju griha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svi sine, da obasija one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blaženi Petar ustrajao je primiši čestinu stijene i nije ostavio kormilo crkve koje je primio. Hvalu iskažimo Kristu, dobrom pastiru, koji je za ovce svoje položio život i usrno ga zamolimo. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Kriste, ti si u svetim svećenicima očitovao milosrđe i ljubav. Ne prestani nikada po njima i na nama svoje milosrđe očitovati. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Ti službu pastira naših duša nastavljaš preko svojih zamjenika. Daj nam uvijek predvodnika koji će nas tvojim putem voditi. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Ti si se u svetima svojim vođama naroda očitovao kao liječnik duše i tijela. Ne prestani nam davat službenike života i svetosti. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Ti si ljubavlju i razboritošću svetaca svoj narod poučio. Izgrađuj nas trajno u svetosti preko naših pastira. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si crkvu utemeljio na čvrstoj stijeni apostolstva, da je nikad ne nadvladaju vrata paklena. Po zagoru svetog pape Leona daje joj postojanost u istini i trajan mir. Po Gospodinu našem, Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.